predivan dan, kako vidite, topao. Mi se nalazimo na plaži, jeli? I prisustvujemo ovdje tjelesnoj vježbi, jeli? Naših frankstonaca, koji marljivo i uredno vježbaju ovdje na plaži Frankstona. Po stručnim nadzorom našeg profesora fizičkog vaspitanja Černi Božidara, koji je došao iz Kanade, jeli, ovdje 3 mjeseca u Frankston, da bi držao ove tjelesne vježbe, jeli, sa i kurs rekreacije, jeli, ovdje u Frankstonu. Eto, tako već je ovo kraj, jel? Ovdje su malo ove tanje trebe, jel? Ali to će naš Božo Černi u roku 3 mjeseca sve da steše i dovede na jedan lijepi pravi nivo. Kako vidite, evo ovdje je danas angažovana i policija da se odvija to takmičenje, jel? Kako treba, tjelesni vježbi. Još nešto da pokaže, da se stalno nešto gradi, jel? Kod ja ne znam šta će ovdje biti, šta oni prave, ali uglavnom ću ja vas izvijestiti, jer kako vidite, udareni su neka željeza duboko i tako. Toliko, kako vidite, još jednom lijepi sunčan dan. Evo ga, helikopter ponovo ide u obilazak naših ribara, vidite. Znači, ide, tu su gore sudije, u helikopteru se nalaze, jel? Se nalaze sudije koje prate ovo takmičenje.